Nalazimo se na glavnom trgu hrvatske metropole, dobro poznati Trg bana Josipa Jelačića. Ako se pitate kakve veze ovo mjesto ima s Baptističkom crkvom u Zagrebu, odgovor slijedi u nastavku. Sami počeci nastajanja današnje crkve se vežu uz nekoliko zanimljivih crtica iz povijesti. Davne 1872. godine kolporter imena Henrik Mayer dolazi zajedno sa svojom suprugom Matildom s konjem i kolima punima Biblije upravo na Trg bana Jelačića s jednim ciljem – dijeljenjem Biblija i razgovorom s ljudima o Bogu. O tome događaju postoji i zapis u Mayerovoj autobiografiji. Kad smo na prvi sajmeni dan u tjednu na velikom Jelačić placu u Zagrebu izvezli svoja kola s Biblijama, pristupio nam je neki policajac, a ja nisam imao koncesiju. Morao sam skupiti svoja kola s knjigama. Jedva sam se mogao legitimirati da sam u službi biblijskog društva. Raspitao sam se i saznao da je vladina zgrada u Utvrdi, na području koje se nalazi na jednoj uzvišici. Otišao sam tamo i morao se puno raspitivati dok nisam došao na pravo mjesto. Za nekoliko dana, uz puno muke, dobio sam koncesiju. Tako sam mogao nastaviti sa svojim radom. Kako smo spomenuli, Henrik Mayer je bio njemački kolporter. A ako ne znate što je značilo biti kolporter, evo i kratkog objašnjenja. Kolporteri su bili raznosači ili prodavači novina, knjiga ili neke druge robe. Svoju robu su prodavali na ulici ili ju raznosili po kućama. Bio je to uobičajeni način prodaje knjiga, a usluge kolportera su koristila biblijska društva s posebnim ciljem da Biblija ili barem njezin dio na narodnom jeziku dopre do što većeg broja ljudi. Tako je i Mayer nastojao raznositi ili prodavati Bibliju, kako bi što veći broj ljudi mogao doprijeti do Biblije. No ono što je bilo također zanimljivo je da kolporteri nisu smjeli iznositi ili govoriti drugima o sadržaju Biblije, što većina kolportera vjernika nije mogla. Mayer je također, osim cilja podjele i prodaje Biblija, imao i želju da ljudi upoznaju Boga, ali i želio je da postanu dio zajednice sa ostalim vjernicima. Na ulazu je živio krojač imenom Laušin. Čovjek je bio razuman i činilo se da shvaća što želim. Jednog mi je dana pak rekao: "Gospodine Mayer, tako ne ide. Ljudi to ne razumiju. Oni dolaze kod vas samo na razgovor." Stvar je naime bila u tome da nitko u Zagrebu nije mogao shvatiti da se u stanu može moliti. Za to je služila crkva. Isto tako bilo je nečuveno i nemoguće da čovjek koji ne nosi svećeničko odijelo može čitati iz Biblije. Isto su mislili i ljudi koji su dolazili kod mene, ali tada to nisam znao. Zato sam s ljudima samo razgovarao. Nakon nekoliko nedjelja gospodin Laušin mi je rekao: "Gospodine Mayer, mogli biste nam jednom nešto pročitati iz Biblije?" Onda smo razgovarali o Bibliji. Nakon nekoliko nedjelja rekao je opet: "Gospodine Mayer, ne moramo potratiti toliko vremena, odmah se uhvatimo Biblije." Opet je prošlo nekoliko nedjelja i on je rekao: "Gospodine Mayer, mogli biste i moliti s nama." Tako je došlo do onoga što sam u stvari želio. 10 godina poslije Mayera u Zagrebu se redovito okupljaju vjernici, a povijest govori o sve većem širenju radosne vijesti i zajednici vjernika. Bilo je u to vrijeme i mnogih drugih kolportera koje je Bog koristio ne bi li što više ljudi čulo o njegovoj ljubavi i milosti.